Bio je jednom Wilhelm Reich, znanstvenik koji je 30. godina 20. stoljeća otkrio neobičnu energiju. Nazvao je organskom energijom. Možda on i nije njezin prvi otkrivač, jer su je mnogi povezivali sa univerzalnom životnom silom koju su Kinezi i Japanci nazivali Ki ili Chi, u Indiji su je nazivali Pranom, a polinezijski iscjelitelji Manom. No, Wilhelm Reich je bio prvi koji je analizirao svojstva i smislio primjenu organske energije, te konstruirao uređaje koje se mogli usmjeravati. Njegovim tragom krenuli su mnogi neovisni istraživači, a jedan od najvećih današnjih stručnjaka i istraživača orgona je James DeMeo, kojega smo pronašli u planinskoj divljini Oregona. Tamo, u svom laboratoriju usred šume, dr. James DeMeo provodi mnoga mjerenja i eksperimente. Oni koje organska energija zanima, možda ga znaju i kao autora priručnika za izradu organskog akumulatora. Dovoljno razloga da je Jamesa DeMeo ugostimo ovdje, na rubu znanosti. Dobar dan, Jimmy ili Jamese. Ne znam što vam više odgovara. James je u redu. U redu. Recite mi, kako ste počeli istraživati orgon? Kad sam sredinom 1970-ih još bio student, proučavao sam i čitao knjige Wilhelma Reicha. Toliko me se dojmio njegov rad da sam poželio upoznati ga temeljitije i pokušati ponovno izvesti neke od njegovih pokusa. Kad sam na sveučilištu u Kansasu započeo svoj doktorski studij na odsjeku za geografiju, eksperimentalna ispitivanja koja sam proveo bila su među prvima na sveučilištu. U njima sam nastojao reproducirati otkriće do kojega je došao dr. Reich. Gotovo svaki pokus koji smo proveli imao je pozitivan rezultat. To je doista bilo nevjerojatno iskustvo. Zadržao sam se na tom istraživačkom polju. Bavim se njime već 40 godina. Naime, vratio sam se sredinom 70-ih. Sada imam vlastiti institut za istraživanje. U njemu se i nalazimo. Trenutačno smo u njemu. Naša se ustanova zove Laboratorij za organska biofizička ispitivanja. Osnovao sam ga 1978. godine. Smješten je usred šume, na području južnog Ashlanda u Oregonu, na zapadnoj obali SAD-a. Morali smo se odlučiti za visoko šumsko područje jer bi u gradovima elektromagnetski poremećaj, još poznati pod nazivom elektrosmog, ometali provedbu nekih od eksperimenata i ne bismo uspjeli obaviti mala, preciznija mjerenja. Zbog toga smo objekte donekle izolirali u planinama. Ispričajte nam o Wilhelmu Reichu i o organskoj energiji. Što je to u stvari organska energija i kako ju je otkrio? Kao student Sigmunda Freuda radio je u Austriji, a poslije i u Njemačkoj. Nijemci su ga zvali Wilhelm Reich. Kad sam u Njemačkoj držao predavanja, neprestano su me opominjali, jer sam ga nazivao Reich, što je bio američki izgovor. Dakle, bio je Freudov student. I da sada skratim, možda ćete se sjetiti da je Freud u ranoj fazi svoga rada govorio o teoriji libida. Libido je bila Freudova riječ za energiju seksualnosti i emocija. Reich je taj pojam volio i rabio ga u okvirima svog terapijskog rada s pacijentima. Wilhelm Reich danas je u svijetu poznat po cijelom nizu psihoterapija usmjerenih na tijelo. Osobe s emocionalnim teškoćama odlaze na terapiju i terapeut im pomaže da iz sebe izbace suze i bijes, čime se oslobađaju blokada u tijelu i napokon mogu prodisati, osjetiti se bolje i početi govoriti o svojim problemima. Na taj se način izbjegava puko naklapanje u psihoanalizi, koja se ovako usmjerava na emocije. Wilhelm Reich bio je osnivač svega toga.
Sve je to on započeo. Ali njegov je doprinos mnogo veći. U ovom trenutku obično počinje znanstvena rasprava, ali Reich je bio među prvim znanstvenicima prirodnih znanosti koji su proveli bioelektrična ispitivanja ljudskih emocija. Otkrio je da osobe u fazi visoke emocionalne ili seksualne uzbuđenosti na površini kože pokazuju vrhunac bioelektričnih potencijala. Reich je bio uvjeren da je to više od tipičnog elektriciteta jer se kreće u rasponu od samo nekoliko desetaka ili stotina milivolta. Nema veliku energiju. Možete zamijetiti da su kod onoga tko proživljava snažnu emocionalnu reakciju, tijelo pokreti i osjećaji nabijeni energijom jačom od nekoliko milivolta. To je vrlo snažna reakcija. Što se to zbiva? Reich je počeo proučavati fenomen izvora iz kojega crpimo energiju. Dakle, na koji način ljudi dobivaju energiju? Iz hrane, disanja. Donio je sljedeći logičan zaključak. Biljka u svojim zalihama hrane ima energiju koju dobiva od sunca i atmosfere. Ta je energija postojala kao energetsko polje. Energetsko je polje oko nas, ali ono postoji i u slobodnom obliku u otvorenoj atmosferi. Jedno od otkrića, eksperimentalnih alata kojima se Reich u ranoj fazi rada služio i koji je poslije postao veoma važno otkriće, bio je akumulator organske energije. Otkrio je sljedeće. Ako uzmete metalnu kutiju kakvu imamo ovdje, koja je iznutra metalna od galvaniziranog čelika, a izvana ima slojeve od organskog materijala visokog dielektričnog potencijala, dakle, s vanjske strane je u slojevima poput kondenzatora, koji također odražava neke od struktura nalik na stanice na koje nailazimo kod fenomena stvaranja slojeva u tkivima. Dakle, to bi potaknulo snažan napon životne energije, a nazivao ju je bioelektričnom energijom, poslije životnom energijom i naposljetku organskom energijom. Organski akumulator jedan je od glavnih istraživačkih instrumenata kojima se služimo kako bismo demonstrirali prisutnost tog fenomena koji se može primijeniti na području medicine, fizike, biologije. Ima cijeli niz vrlo zanimljivih poveznica sa suvremenom znanstvenom teorijom. Dr. Reich je provodio ispitivanja 1930. u Njemačkoj. Ako se prisjetite tadašnje političke situacije u 1930. sve je išlo u smjeru nacizma. Do 1932. godine Reich se uspio približiti biofizici i otkriću organske energije. Iz Njemačke je morao prebjeći u Skandinaviju, jer je dospio na Hitlerovu listu za odstrel. Prisjetite se, 1933. godine Hitler postaje savezni kancelar. Sastavljeni su svi ti zakoni i liste za odstrel. Dakle, Reich je bio prisiljen pobjeći. Neko je vrijeme bio u Skandinaviji gdje je proveo veoma kvalitetan eksperimentalni rad, ali Europa je naposljetku ušla u rat pa je izbjegao u Sjedinjene Države. Ondje je od 1939. do 1957. godine proživio razdoblje veoma plodnog istraživačkog rada u istraživačkom laboratoriju u Rengliju, saveznoj državi Maine. Nazvao ga je Orgonon. I danas je na istom mjestu i naziva se Muzej Wilhelma Reicha. To je velik muzej u kojem se održavaju konferencije i drže Reichove stare knjige i istraživački dnevnici koji su sjajni povijesni dokumenti. Još se nalazi na istom mjestu, no u njemu više ne provode istraživanja. Muzej služi kao akademski i povijesni arhiv. U doba svog istraživanja u Americi, Reich je učinio najveći napredak u objašnjavanju značenja organske energije, načinu njezine primjene, proizvodnje organskog akumulatora i njegova usavršavanja. Zatim je FDA, Agencija za hranu i lijekove, zaključila da se mora uključiti u slučaj. Ne znam jeste li za nju čuli. To je velika zdravstvena organizacija mjerodavna za odobrenje hrane i lijekova. Danas znamo da je ona samo produžena ruka farmaceutske industrije. Većim dijelom ne vodi brigu o zdravlju ljudi. Imaju odjel čiji zaposlenici putuju Amerikom i napadaju liječnike koji se bave pionirskim istraživačkim radom za liječenje raka i degenerativnih bolesti. Reich je bio jedna od njihovih prvih žrtava. Napali su ga veoma žestoko, što doista nije imalo nikakva opravdanja. Zašto?
Reich je spoznao da sjedanjem u organskom akumulatoru možete potaknuti poboljšanje tjelesnog imuniteta. Njegovi su zdravstveni suradnici to i dokazali u svojim kliničkim izvješćima. Služili su se organskim akumulatorom u liječenju cijeloga niza degenerativnih bolesti. U stručnom glasilu doktora Reicha, biltenu organske energije, objavljivana su klinička ispitivanja njegovih kolega. Reich je bio klasični znanstvenik, kao i ja. Imao je sveučilišno obrazovanje pa se služio jezikom znanosti i znanstvenim metodama. Surađivao je s liječnicima i doktorima znanosti koji su ispitivali i izučavali ta pitanja koristeći se tada najboljim znanstvenim instrumentima, što i mi danas nastojimo činiti. FDA ga je napala iz navedenih razloga. Izjavili su da je njegovih 15 do 20 knjiga u stvari reklamna književnost za organski akumulator. Zabranili su je i naredili da je spale. Uništili su organski akumulator. Proveden je sudski proces i sudac je presudio. Organska energija ne postoji. Bila je to sudska presuda o znanstvenoj materiji, što je vrlo riskantno i nikada u povijesti nije funkcioniralo. Dr. Reich je bačen u zatvor. Knjige su mu spaljene i njihova je prodaja bila zabranjena u cijeloj zemlji. Preminuo je od srčanog udara 1957. godine u zatvoru. Prošlo je mnogo godina prije nego što je netko od njegovih sljedbenika opet pokrenuo njegova istraživanja. No neki od njegovih starih medicinskih studenata i kolega počeli su se više baviti istraživanjima na sjeveroistoku SAD-a. Ondje je bila i organizacija koja se zvala Američki fakultet ergonomije i stručno glasilo Journal of Ergonomy, koje je izlazilo mnogo godina. I ja sam ga počeo čitati kao absolvent, kao i rad doktora Reicha, te sam od tog trenutka počeo i s vlastitim pokusima. Ovo je organski akumulator. Možete li nam opisati što on radi? Da, ovo je mali organski akumulator kojim se služimo za eksperimente u ovoj zgradi. Ima mnogo većih vani, kao što sam i rekao. Veoma je jednostavna naprava. Iznutra je postavljen metalnim slojem. To je feromagnetski materijal, galvanizirani čelik. A u stjenkama je sloj od čelične vune, raskomadane čelične vune i ovčije vune, neoprane ovčije vune. U njoj je težak lanolin, pa ima dobru elektrostatičku dielektričnost. Taj se materijal naslaže u slojevima i onda se svojstva u akumulatoru počnu mijenjati. Stječu veću gustoću jednake energije koja se nalazi s vanjske strane. Dakle, on samo akumulira svu vanjsku energiju. Nema utičnica i žica. To je posve pasivan uređaj. U njemu nema ničega. U njega ne ulaze nikakve žice ili slično. Uređaj može potaknuti rast klica koje se u njega stave. Ovdje je slika koju bih vam želio pokazati. Jedno od istraživanja koje sam ovdje proveo, a to obično činim sa svojim studentima i dajem im da vode eksperiment jer tako sami sebi dokažu što akumulator radi, povećava rast klica i do 40%, kao u slučaju zlatnog graha, koji možete nabaviti u dućanu živežnih namirnica. Dakle, to je jedan pokus s poticanjem bioloških rezultata. Postoje usporedna istraživanja o liječenju opeklina i za liječenju rana. Jedan liječnik u Njemačkoj koji se koristi velikim organskim akumulatorima u liječenju pacijenata kaže da je nemogućnost izlječenja teških opeklina organskom energijom jedino moguća u slučajevima neispravnog rukovanja akumulatorom. Rezultati koje postiže veoma su dojmljivi, ali pokušaj da o tome razgovara sa svojim kolegama liječnicima ne može ga dovesti gotovo nikamo zbog predrasuda. Ako se sjećate akupunkture, mlad ste čovjek, ali kad biste se vratili 20 godina unatrag, svi bi vam rekli da je akupunktura nadri metoda, kineska gluparija. No danas znamo da djeluje i da se temelji na nekoj vrsti energije koja nije posve razjašnjena. Kinezi je nazivaju ki energija. Čini se da je riječ o istoj vrsti fenomena koji su Kinezi razvili intuitivno, a do kojega je Reich došao znanstvenim putem.
Znači, orgon i ki. Organska i ki energija vjerojatno su ista energija, premda o njima govore u posve drukčijim kontekstima. Ali postoje pokusi koji pokazuju da energija akupunkture jest organska energija. Ima veoma snažan učinak na čovjekovo zdravlje, njegov imunitet, zarastanje rana, pa čak i liječenje tumora. I to je moguće izvesti. Također se provode fizikalni pokusi, primjerice mjerenje temperature unutar akumulatora. Postoji fenomen koji se naziva termalna anomalija unutar organskog akumulatora, u kojemu se razvija nešto veća temperatura od sličnog uređaja kod kojega je kućište izrađeno jedino od organskog materijala bez prisutnosti metala, koji ima jednaka termalna svojstva. Ovo računalo provodi jedan takav kontinuirani pokus već godinama i daje nam vrlo zanimljive rezultate. Postoji velik broj ostalih pokusa, njih 13 ili 14, koje ispituju cjevčice Geigerova brojača. Jesu li ova pisma dio nekog eksperimenta? Da, u pokusu smo testirali neke uobičajene kondenzatore. Ovim smo pokusom željeli ispitati mogu li se izmijeniti svojstvo običnih elektronskih komponenti njihovim izlaganjem organskoj energiji u akumulatorima. Veoma precizno ispitujemo svojstva kondenzatora. Ovo su veoma stabilni, takozvani ultrakondenzatori, jer se njihova svojstva ne mijenjaju pri promjeni temperature. Dakle, provodimo i nekoliko testiranja takve prirode kako bismo utvrdili zašto određene vrste instrumenata reagiraju na organsku energiju i pokušavamo otkriti što se točno događa u takvim vrstama reakcija. U redu. Kakav se pokus ovdje provodi? Ovo je 24-satni prikaz termalne anomalije unutar organskog akumulatora. Vani se ispod stabala nalazi posebna struktura. Jedan od ovih uređaja je organski akumulator. Zapečaćen je i ima maleni otvor za instrument kojim mjerimo temperaturu. Imamo i kontrolni uređaj sa sličnim termalnim otporom s još jednim instrumentom za mjerenje temperature. Polažemo ih u hladovinu, u stanicu za mjerenje temperature u kojoj je temperatura na obje strane vrlo slična, nema velikih temperaturnih razlika. I u oba uređaja svake minute bilježimo temperaturu, pa su ovdje predočene razlike. Reich je tvrdio da akumulator organske energije ima učinak zagrijavanja, učinak spontanog zagrijavanja unutar samoga sebe. To je izrazio formulom T stupnjeva minus T. Dakle, temperatura u organskom akumulatoru minus temperatura izvan akumulatora. Danas to nazivamo termalnom anomalijom. Reich je ovim fenomenom privukao pozornost Alberta Einsteina, koji se s njime sastao 40-ih i radili su na tome čak nekoliko sati. Einstein je posudio Reichov instrumentari i potvrdio taj efekt. U fizici ga je prozvao bombom, jer krši drugi zakon termodinamike. Tako se što ne bi smjelo dogoditi, ali događa se. To je ovo. Ova amplitudna linija predstavlja 24-satno razdoblje. Dakle, ovdje imamo podatke prikupljene tijekom 4 dana. Vidimo da se svakoga dana s izlaskom sunca u atmosferi događa egzaltacija, nagli porast koji utječe na organsku energiju koja naglo raste i temperatura u akumulatoru počinje se malo povećavati, te doživljava vrhunac oko podneva, a ne u 16 sati kada dnevna temperatura dosiže najvišu vrijednost. Drugim riječima, ona se ne podudara s promjenom dnevne temperature nego s položajem sunca. Na najvišoj je točki u trenutku kada je sunce položeno okomito, a najnižoj kada se sunce nalazi na točno suprotnoj strani zemlje ispod vaših nogu. Ono što se ovdje događa više je povezano s mijenama i njihovim silama, a ne s termalno-toplinskim efektima sunca kao takvima. Ti se efekti očituju u radu organskih akumulatora. Dakle, ovaj sam kontinuirani pokus bilježio tijekom 2 do 3 godine. Bilježio sam ga svake minute bez prekida tijekom tog razdoblja.
Sada smo u fazi pripreme za objavu prikupljenih podataka. Pokušavamo ih objaviti u nekom znanstvenom časopisu za fiziku. No najčešće je stav takav da je to preneobično i da o tome ne žele ni raspravljati. Dosta nepopularan izraz za organska energija. Da, pronaći ćemo već mediji za objavu, no ovo je veoma dobar niz podataka. I to je jedan od mnogih pokusa koje smo ovdje proveli i koji u potpunosti potvrđuje ono što je tvrdio dr. Reich. U ruci držim vašu knjigu koja je vrlo praktične prirode. Možete nam reći nešto o njoj, o čemu govori? Ovo je priručnik o organskom akumulatoru i sviđa mi se ova fotografija koju sam stavio na naslovnicu s astronautom koji hoda po mjesecu i okružen je plavim energetskim poljem. Nikada nisu uspjeli pronaći dovoljno dobro objašnjenje za tu plavu izmaglicu. Mislim da je to energetsko polje astronauta koje je pobudio ruksak koji je ispuštao radiofrekvenciju. Kada je govorio, radiofrekvencija je poput vala potaknula energetsko polje da sjaji na veoma jasan način, tako da su ga uspjeli zabilježiti i na snimci. Ova knjiga daje upute kako izraditi organski akumulator. Nije to nuklearna fizika, nego vrlo jednostavan postupak. Dapače, neke od starih megalitskih grobnica u Engleskoj izgrađene su od kamena bogatog željeza, lateritskih glina koje sadržavaju veoma snažne metale i prekrivene su mahovinom tresetar. U Velikoj Britaniji su mi rekli da se u starim megalitskim grobnicama osjeća jednako snažna energija kao u organskom akumulatoru. Možda su ljudi u prošlosti imali znanje o tome, to ne znam, ali pokušavam ga proširiti, jer kao što sam i rekao, ono ima veoma pozitivne učinke na zdravlje i nema razloga zašto bi ljudi čekali da znanstvena zajednica svijetu to znanje i donese. Da to učinem, mislim da bi ga skupo naplaćivali. Ovakvo što možete izraditi i za materijal će vam trebati samo nekoliko stotina dolara ili eura. Možete ih izraditi sami i srezati si zdravstvene troškove. Nisam bio kod liječnika nekih 25 do 30 godina. Klonim se liječnika i to savjetujem i svima ostalima. Jedino što imam mnogo bliskih prijatelja liječnika. Pa odlazite k njima. Posjećujem ih kao prijatelj i znanstveni suradnik, ali i oni se koriste organskim akumulatorom. Smiješno je to što svi pokušavamo ostati bez posla. Uspijemo li uvjeriti sve građane da se koriste organskim akumulatorom, možda će nam trebati upola manje liječnika. Također ste ovdje spomenuli da neki čimbenici mogu imati negativan utjecaj na akumulator. Čimbenici koji se odnose na ambijent. Da, to su naprave koje ne možete samo staviti u dnevnu sobu. Ne smijete ih rabiti u blizini televizora, računala, mikrovalnih pećnica ili mobilnih uređaja. Snažna elektromagnetska polja stvaraju poremećaje organske energije i rezultati akumulatora su umanjeni ili katkad izazivaju neugodan osjećaj. Kada sjedite u akumulatoru, osjećate efekt zagrijavanja. Taj vas osjećaj prožima. Kakav ugodan osjećaj, doista lijepo. Ali ako ga držite u okružju s mnogo elektromagnetskog zračenja, dobivate osjećaj razdražljivosti. Ako akumulator stavite u takvo okružje, samo će povećati njegova svojstva. Akumulirat će kvalitetu energije koja je raspoloživa u lokalnom okružju. Zato bi bilo poželjno da ga stavite na mjesto koje je tiho i opušteno, bez elektrosmoga. Zašto je znanstvenoj zajednici tako teško prihvatiti organsku energiju po vašem mišljenju? Vaš se priručnik naziva priručnik za heretike. Što ta knjiga definira? Je li to nešto što može pomoći promociji organske energije? Jesu li eksperimenti na neki način s time povezani? Ovo je naš znanstveni istraživački časopis, koji je također dostupan i u obliku knjige. 17 različitih autora u njemu objavljuju svoje znanstvene radove o različitim eksperimentima koje su proveli i koji potvrđuju Reichove stavove i otkrića. Tu su i moja vlastita iskustva. Jesu li te eksperimente provodili slučajnim izborom ili s ciljem da potvrde Reichovu organsku energiju? Radili su eksperimente kako bi ispitali Reichove tvrdnje.
Reich je u svome dnevniku, Reichovom biltenu o organskoj energiji, zapisao sve svoje eksperimente i protokole. Rekao je, ovo su moji rezultati. Učinite li ovo, trebali biste doći do takvih rezultata. Tradicionalna znanstvena zajednica tvrdi, to je nemoguće. Nećemo uopće ni pokušati tratiti vrijeme na ovo. Dakle, ja provodim takve eksperimente, a i drugi ih provode. Strukturiramo ih na isti način kao i Reich. Negativni su rezultati dobiveni u samo malom broju eksperimenata, često upravo zbog problema elektrosmoga, ali u većini slučajeva eksperimenti daju jednake rezultate kakve Reich opisuje, ako slijedite njegove protokole na jasan način. Dakle, objavljujemo ne samo svoje eksperimente, nego i eksperimente i zapažanja drugih ljudi. Neću oklijevati reći da je ovaj istraživački rad dorastao suvremenoj znanosti, baš kao i Kopernikova otkrića. Čini se da na osnovnoj razini mijenja određene stvari koje će utjecati na sve velike teorije. Koje su to teorije? Kozmologija velikoga praska, Einsteinova teorija relativnosti, biološka teorija biokemije kao temeljne znanosti, ili ideju o DNK kao temeljnom određenju mnogih stvari. Možete li objasniti kako ove spoznaje utječu na te teorije? Primjerice, Einsteinova teorija relativnosti kreće od pretpostavke da je svemir prazan. Nema etera u svemiru, ako se prisjećate stare teorije o eteru. Čini se da je Reichova organska energija veoma slična staroj teoriji o eteru, po svojstvima i gibanju. Ako postoji nešto u svemiru što može utjecati na brzinu svjetlosti, Einsteinovo tumačenje promjene brzine svjetlosti ne drži vodu. Teorija relativnosti zahtjeva nepromjenjivost brzine svjetlosti. Organska energija utječe na brzinu svjetlosti. Postoji znanstvenik Dayton Miller i jedan ukrajinski znanstvenik Yuri Galev s Ukrajinskog instituta za radiofiziku. Provodio je pokuse gibanja etera koji pokazuju da pokusi s eterom doista pokazuju pozitivne rezultate. Njegovi su objavljeni radovi također uvelike ignorirani, kao i toliko mnogo drugih važnih stvari. Recite mi na koji način organ utječe na teoriju velikog praska? Pitanje velikog praska. To potiče od pitanja uzmicanja galaktike. Galaktike pokazuju crveni pomak koji tumače njihovim udaljavanjem. Ali ako svemir sadržava nekakvu vrstu energetskog kontinuuma, svjetlosni će valovi prolazeći kroz taj kontinuum gubiti energiju, kao što se događa s valovima u vodi, i postati prorijeđeni i dulji tijekom vremena. Pa tako dobivate spontano crveno pomicanje galaktičke svjetlosti, jer u svemiru postoji medij koji apsorbira energiju iz nje. No, suvremena astrofizika ima svoje objašnjenje prema kojem se pretpostavlja da u svemiru nema ničega, pa je crveno pomicanje prisiljena protumačiti kao nešto povezano s uzmicanjem galaktike. To je još jedan primjer. Što je s DNK? Možemo uzeti organsku energiju i njome stimulirati skupinu sjemenki i povećati im rast za 30 do 40 ili čak 50%. Kada bih biologu stručnjaku za DNK rekao da mogu izdvojiti neke od sjemenki iz iste skupine i da sam u jednoj skupini ostvario 50% veći rast od one druge, rekao bi mi da sam lud i da je tako što nemoguće, jer čimbenik rasta određuje genetika. Ali mi tvrdimo da bez obzira na čimbenik genetike, postoji i dublji i fundamentalniji čimbenik zvan životna energija, koja ima mnogo dublji utjecaj, bar u slučajevima kada stvari izlažete utjecaju u organskom akumulatoru. Dakle, na stvari za koje inače tvrde da na njih jedino utječe DNK ili genetika, možemo utjecati i organskim akumulatorom. Mislite li da su stari narodi znali za organsku energiju, ali su je zvali drugim imenima? Spomenuli ste ki, chi, pranu. Radili se o istim stvarima? Mislim da se u fizici i biologiji provode dobra istraživanja, ali nisu problematična njihova zapažanja nego teorije. Često ćete vidjeti da teoriju postave na pijedestal i klanjaju joj se. Ako se neko zapažanje ne uklapa u teoriju, samo ga sakriju ili ne govore o njemu. Dakle, ovo je nova teorija.
Ona ne samo da objašnjava mnoga uobičajena zapažanja, nego i sve stvari u kojima nisu bili voljni otvoreno raspravljati. Sada se mogu zajedno sagledati u mnogo sveobuhvatnijoj teoriji. Ona uključuje i taj veoma važni i životni energetski parametar koji je otkrio dr. Reich. Njime možete utjecati na tijek i razvoj bolesti, ubrzati zarastanje rana i opeklina, ubrzati rast usjeva. Klasična znanost ne pruža ništa poput ovog. S pomoću kemije mogu stvoriti ograničene učinke. Učinci su ograničeni, ali onda se suočavate s nuspojavama, jer biokemijske tvari mogu pojačati jednu biološku funkciju, a onda se javlja neka druga koju niste očekivali. Organska energija u svojoj prirodi, čini se, ima veoma pozitivne učinke na zdravlje. Ako je to iskonska životna energija iz koje su potekli svemir i živi organizmi, onda se čini vrlo prihvatljivom. To je tvar od koje smo sačinjeni, rekao bih. Dakako, mora je eksperimentalno istražiti mnogo više stručnjaka, ali mislim da si ovim otvaramo nova vrata i ističemo argument o tome kako je ovo važna materija koju trebamo istražiti, a ne samo napadati, ismijavati i ispaljivati knjige o njoj, što je bio slučaj u 1950. body of work and it needs to be investigated and not merely attacked and ridiculed and have the books burned which was you know the case in the 1950s. Nice house. Imate zgodnu kuću, malu, bez namještaja. This is an orgon energy. Ovdje nema namještaja. Ovo je organski akumulator veličine prostorije. U njoj se nalazi i nekoliko manjih organskih akumulatora. Ovi su dovoljno veliki da u njih sjednete, a ovi su namijenjeni za provođenje eksperimenata. Nalaze se usred šume. Odvojeni su od glavne zgrade i stvaraju veoma lijep naboj. Budući da je vrijeme kišovito, cjelokupni je naboj ovdje smanjen. Inače je naboj mnogo snažniji za vedrih, osunčanih dana. Kada je vrijeme kišovito i tmurno, naboj se ponešto smanjuje. Ovaj piskutav zvuk koji čujete u pozadini posebni je detektor zračenja. Trenutno je tiši, no onda opet malo ubrza. Ali za sunčanih dana očita nekih 2, 3 ili čak 4 tisuće jedinica u minuti. I pomislili biste da je riječ o snažnom nuklearnom zračenju, ali nije. To je samo očitavanje pozadinskog okružja. I to je nešto što je Reich činio u svojim pokusima, a što je pokazalo da iza takozvanog pozadinskog zračenja stoji nekakva organska funkcija. Now we can look at this. Sad možemo pogledati ovu veću verziju akumulatora. Ljudi često sjede ovdje. Koliko dugo? 30 do 45 minuta kako bi povisili energiju, poboljšali imunitet ili nešto izliječili. Njime možete izliječiti prehladu. Postoji li neki važni eksperiment zadnje godine u kojem ste se koristili ovim organskim akumulatorom? Uglavnom ga rabim u osobne i biološke svrhe. Dođem ovamo i kad u njima sjedim. Za provođenje visokoenergetskih pokusa potrebni su vrlo snažni i veliki akumulatori. Što je raspršivač oblaka? Raspršivač oblaka je naprava koju je otkrio Reich, a bila je osmišljena da utječe na atmosfersku organsku energiju na način da utječe na oblake i njihov rast. To je možda najkontroverznija Reichova tvrdnja, ali zanimljivo je da je to bila i prva materija koju sam proučavao tijekom studija 1977. godine. Proveo sam sustavni niz testiranja s jednom od tih naprava za raspršivanje oblaka koju sam izradio pod vodstvom jednoga od Reichovih nekadašnjih suradnika. Ispitali smo je i utvrdili da je sustavno utjecala na raspored padalina na cjelokupnom području Kansasa. Dakle, to je jedan način utjecanja na vrijeme preko veoma velikih područja. Za razliku od metode umjetnog stvaranja oblaka, cloud seeding, koja se koristi kemikalijama kako bi utjecala na pojedine oblake, ovom se metodom utječe na temeljni energetski kontinuum preko vrlo velikog područja, te može potaknuti ili porast oblaka ili njihovo smanjivanje, ovisno o tome na koji ga način rabimo. Kako izgleda ta naprava?
To je niz praznih cjevčica na stalku poput antene koji možemo pomicati i prema nečemu usmjeriti. Nekoliko smo ih izradili za eksperimente koje sam provodio u drugim zemljama, a najveći je projekt bio u Izraelu, drugi u Libiji, a zatim u Eritreji, maloj zemlji na jugoistočnom rubu Sahare. Sve su te eksperimente podupirale vlade tih zemalja, bar u logističkom smislu. I svi su eksperimenti pokazali veoma dobre rezultate. Pri kraju su se u nekim područjima pojavili veoma dugi i teški sušni uvjeti koje su okončali snažni pljuskovi koji su zatim potrajali razmjerno dugo. Tu napravu rabite samo nekoliko sati ili dana i ona potiče. To je kao s uređajima za oživljavanje rada srca. Ako prestane raditi i rabite uređaj da biste ga ponovno potakli na rad. To je to. Reich je na jednak način govorio o pulsiranju atmosfere. Kada atmosferska energija pulsira, izmjenjuju se prirodni ciklusi kišnih i sušnih razdoblja, ali nešto taj ciklus može poremetiti i tad nastupi sušno razdoblje. Rabite li raspršivač oblaka na ispravan način tijekom kratkog razdoblja, možete opet vratiti taj ciklus i imat ćete izmjenu kišnih i suhih razdoblja. Koliko takvih projekata ima u Sahari? Ima ih nekoliko. Radio sam na nekoliko njih. Znam nekoliko ljudi koji su učinili isto. Znanje o tome, nažalost, je nalik Pandorinoj kutiji. Dok je Reich bio živ, govorio je da je to tako važna stvar da je valja koordinirati na međunarodnoj razini. Njome se treba baviti znanstvena zajednica. Morali bi je nadzirati stručnjaci meteorolozi, te ljudi koji razumiju način djelovanja organske energije. Ali i danas je situacija, nažalost, veoma kaotična. Ljudi uređaj postave u svom stražnjem dvorištu, te ga ostave da ondje stoji danima, tjednima, a onda se pojavi suša i češu se po glavi jer ne znaju što su učinili. Recite mi, kako ga palite i gasite? To je uređaj koji je intrinzično upaljen, jer to je pitanje geometrije uređaja i same energije koja je vani. Dakle, ponaša se kao i akumulator koji nikad ne morate paliti ili gasiti. Dakle, morate ga ukloniti. Sastavite kada vam treba, a kad ste gotovi, samo ga rastavite. Čini se kao vrlo korisna stvar za one koji žive u pustinjama. Jesu li ih rabili i poslije vaših pokusa? Ima nekih pustinjskih područja na kojima se i dalje provode eksperimenti. Moja je poruka svima da je sad vrijeme da se malo uspori, jer znanje o tome uređaju tako je uznapredovalo da je nadmašilo naše znanje o ekosustavima. Potrebno je još mnogo istraživanja i koordiniranja u okolišu. Ako, na primjer, na jednom području uklonite sušu i potaknete kišu, uvijek postoji pitanje jeste li sušu možda premjestili drugdje, pa trpi netko drugi, ili nastane velika poplava zbog onoga što ste učinili. Postoje neke indikacije za nekoliko slučajeva u kojima su ljudi postupali neoprezno i izazvali negativne posljedice na međunarodnoj razini. Ja osobno to više ne činim, a da ne poštujem veoma stroge kriterije. Uključena je i vlada i valja se koordinirati sa stručnjacima meteorolozima. Katkad su vrlo čangrizavi i gnjevni jer izgledaju skeptično, ali ipak imaju znanje i valja poznavati neke stvari o vremenu. Neke stvari o klasičnim znakovima vremena. Dakle, kao što sam rekao, to je priča o Pandorinoj kutiji. Znate tu priču. Otvorite je i nema povratka. Moja je poruka ova. Smatram kako je sada vrijeme da se raspravi o tome da se malo uspori ovaj aspekt Reichove tehnologije. Otvoreno podupirem korištenje organskog akumulatora, jer ako pogriješite u radu s njime, jedino ćete možda naškoditi samom u sebi, a često se ne dogodi ni to. Ako imate akumulator s elektrosmogom i sjednete u njega, obično se samo počnete osjećati loše i izađete iz njega. Netko je uključio Cloudbuster. Govorili ste o kiši i evo je. Vrijeme da krenemo. Puno hvala za intervju. I vama. Bilo je ovo sve od Jamesa Demea, istraživača orgona koji nekom slučajnošću živi u američkoj državi Oregon, koju tek jedno slovo dijeli od riječi orgon.
No, vrijeme da se oprostimo od Orgonauta Jamesa, kao i od vas. Neka nevidljive sile rade u vašu korist. Laku noć.